Glava treća. I dođe riječ gospodnja Joni drugi put govoreći: Ustani i idi u Ninivu grad veliki i propovjedaj mu ono što ti ja kažem. I ustav, Jona otide u Ninivu po riječi gospodnjoj. A Niniva bješe grad vrlo velik, 3 dana hoda. I Jona poče ići po gradu 1 dan hoda i propovjeda i reče: Još te 40 dana pa će Niniva propasti. I Ninivljani povjerovaše Bogu i oglasiše post i obukoše se u kostrijet od najvećega do najmanjega. Jer kad dođe ta riječ do cara Ninivskoga, on usta sa svojega prijestola i skide sa sebe svoje odijelo i obuče se u kostrijet i sjede u pepeo i proglasi se i kaza se po Ninivi po zapovijesti carevoj i knezova njegovih govoreći: Ljudi i stoka, goveda i ovce, da ne okuse ništa, ni da pasu, ni da piju vode, nego i ljudi i stoka da se pokriju kostriječu i da prizivaju Boga jako i da se vrati svaki sa svoga zloga puta i od nepravde koja mu je u ruku. Ko zna je da se povrati i raskaje Bog i povrati se od ljutoga gnjeva svojega, te ne izginemo. I Bog vidje djela njihova gdje se vratiše sa zloga puta svojega i raskaja se Bog od zla koje reče da će im učiniti i ne učini.